Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji na početku Impulsa razvoja. Ovoga puta fokus nam je ponovno na poljoprivredi s tim da ćemo naglasak staviti na važnost prerade one primarno proizvedene robe, ali isto tako i ekološke proizvodnje. Usput naravno govorimo i o potporama koje Osječko-baranjska županija daje poljoprivrednim proizvođačima, stoga vas pozivamo da ostanete s nama u idućih 30 minuta. Kada spominjemo upravo tu preradu, važnost prerađivanja vlastitih proizvoda kako bi se dobila ona dodana vrijednost, kao dobar primjer možemo izdvojiti tvrtku Ekojazo. O tome što rade, kako rade i zbog čega su se odlučili napraviti taj korak, krenuti i dalje od same primarne proizvodnje, razgovaramo sa direktorom Josipom Mihaljevićem. Pa ajmo za početak, koju riječ o tvrtki, koliko dugo postoji, kako je krenulo sve skupa? Pa evo, tvrtka Ekojazo je osnovana 2010. godine. Obitelj Jazbec iz jednog OPG-a gdje su se počeli baviti ekologijom među prvima u ovom dijelu Hrvatske, u stvari u cijeloj Hrvatskoj, odlučili su se na taj iskorak i osim same proizvodnje sirovine, znači ratarenja, osnovati i tvrtku koja će se baviti preradom. Mogu reći da evo, obitelj Jazbec stvarno su pioniri u toj grani i u toj branši. Mukotrpan rad kroz sve ove godine, evo, došao je do toga da sada uistinu imamo, naša firma je brand u proizvodnji i preradi ekoloških žitarica. Imamo proizvode koje su dostupne u trgovinama diljem Hrvatske i naravno da evo smo nekako to ustali i ustabilili posao, a kroz sve ove potpore koje dolaze od Osječko-baranjske županije uistinu razmišljamo svake godine o investicijama po pitanju novih strojeva, moderniziranju pogona kako bi bili jednostavno na tržištu prihvatljiviji s manjom cijenom i da možemo postići tu konkurentnost koja nam je jako bitna. Ekološka proizvodnja još uvijek nekako čini se tabu tema među našim poljoprivrednim proizvođačima. Rijetki se odlučuju napraviti taj korak, iako u konačnici kada se sve to skupa jednom zahukta, ta dodana vrijednost koju sam spominjala doista je vrijednost. Je istina, što se tiče ekoloških proizvođača, kod nas je u okolini njih sve više i moram reći jako je puno dobrih proizvođača i naravno i oni su i nama sirovinska baza, jer jednostavno naše potrebe u proizvodnji nisu dovoljne, nego moramo otkupljivati žitarice od drugih proizvođača, što nam evo daje i nekakvu sigurnost za buduće poslovanje, širenje posla, jer imamo naše suradnike doslovno na kilometar od nas i mislim da je to trend, da to polako ide prema naprijed. A evo, kupci koji se odlučuju koristiti ekološke proizvode, sve su više educirani, sve je to više nekako evo, prihvatljivo i naravno kad još budemo financijski moćniji i nadam se da će onda biti ti proizvodi više i kupovani i traženi. Kada govorimo o proizvodima, ajmo u stvari krenuti od same sirovine. Što sve u tom dijelu proizvodite i što na kraju plasirate kao gotove proizvode? Pa evo, sirovine, znači imamo sve žitarice, pšenicu, raž, ječam, zob, kukuruz i naravno pir koji nam je najinteresantniji i najviše se traži. A od gotovih proizvoda imamo tjesteninu, imamo brašna, imamo kaše, imamo smjese za palačinke i za kruh, imamo tu u našoj ponudi i posije, što je sad evo relativno traženo na tržištu, i sve vrste pahuljica, znači od svih vrsta žitarica. Paleta proizvoda koji su nastali na osnovu ekološki proizvedene sirovine sve je veća i veća. Na policama u trgovinama ima sve više tih proizvoda, tako da ljudi koji žele konzumirati isključivo ekološki proizvedenu proizvode u biti više nemaju problema. Istina je naravno da još uvijek fali tih proizvoda, većinom se na određenim web trgovinama i tako dalje nude proizvodi koji su strani. Događa nam se klasika, ajmo reći naša Hrvatska, da proizvodimo kvalitetnu, odličnu sirovinu, stranci to prepoznaju, otkupe od nas sirovinu, izvezu je van, naprave gotov proizvod i vrate ga na police naših trgovina. Evo, upravo zato treba inzistirati na tome da poljoprivreda nije samo primarna proizvodnja, nego da se krene u preradbene kapacitete, prostora ima sigurno. To je malo mukotrpni posao i rad, naravno da su tu stalne kontrole, tu je puno toga papirologije koju moramo proći da bi jednostavno jedan proizvod plasirali u određenu trgovinu, ali napominjem, ljudi postaju sve svjesniji toga, mi to evo kroz neko vrijeme i pratimo. Nažalost, prije 10 godina većinom su se javljali ljudi koji su već pomalo obolili od nečega pa sad traže alternativu u prehrani i tako dalje.
a sada evo već se javljaju ljudi koji počinju djecu hraniti sa zdravom hranom, koji žele jednostavno promijeniti način ishrane i mislim da će se kroz 10 godina na hrvatskom tržištu definitivno pojaviti gotovo svi proizvodi. Tu govorim i o mlijeku, i o jajima, i o mesu, ne samo o žitaricama i brašnima, i da će biti svi ekološki certificirani, jer sada nam to trenutno fali. Iz svega ovoga iščitavamo da nemate problema sa plasmanom proizvoda. Pa evo, unazad nekoliko godina uistinu nemamo problema, čak što više, kažem, evo imamo stalno nekakvih zahtjeva da se moderniziramo, da povećavamo kapacitete, što prerade, to je skladištenja, i naravno trebamo koristiti EU fondove i sve ove subvencije koje nam tu dolaze, jer mislim da upravo kada damo dodanu vrijednost proizvodima, govorimo tu naravno i o novim zapošljavanjima, radnim mjestima, porezima koje mi kao prerađivači i plaćamo, i vjerujem da je to jedan put gdje ćemo zadržati ljude na ovom ruralnom području, otvoriti neka nova radna mjesta i neke nove perspektive onima koji se planiraju baviti poljoprivredom. Imate li problema po pitanju radne snage? Često kada govorimo o poljoprivredi se znaju ljudi žaliti da ne mogu pronaći radnike. Pa gledajte, problema naravno ima kad su sezonski poslovi, pitanje kopanja i tako dalje. Jednostavno, tu je starija populacija još uvijek najprisutnija i mi se iskreno i bojimo šta će biti kroz par godina kad ljudi više ne budu u moći raditi. Međutim, kao što je to i na zapadu riješeno, morat ćemo se orijentirati na strojeve i mehaničkim putem probati sve odraditi što se može, iako ljudsku ruku je u ekologiji skoro nemoguće zamijeniti. Osječko-baranjska županija puno polaže u poljoprivredu, strateška je to u stvari grana u našoj županiji. Kada govorimo o razvoju gospodarstva, potpore prate ta nastojanja da se pomogne proizvođačima. Vi ste to prepoznali i dosta dobro koristite ono što županija nudi. Naravno, i to je nama od velike koristi, jer nije isto ako čovjek uloži 10.000 eura u nekakav novi stroj, pa se tu vrati povrat od 50, sad čak vidio sam za mlade poljoprivredne ekologije do 70-80% sredstava nazad. To je stvarno jedan uistinu dobar potez i hvale vrijedan, jer evo, s tim sredstvima možemo onda biti na tržištu konkurentniji, možemo naravno dati izdašnije plaće radnicima i sve ostalo, jer evo, ti strojevi nam pomažu da budemo modernizirani, da brže, kvalitetnije, bolje prerađujemo naše žitarice, dolazimo do gotovih proizvoda, a da na kraju krajeva nemamo puno nekakvih zaduženja, nego da to možemo evo s našim sredstvima, s pomoć županije i realizirati. Često se u Impulsu razvoja bavimo poljoprivredom, jer riječ je naravno o jednoj od strateških grana o kojima Osječko-baranjska županija posebno vodi brigu, a ovoga puta donosimo i dodatne dobre vijesti za ljude na terenu. O tome ćemo naravno razgovarati sa pročelnicom. Uz sve ono što županija je do sad činila kako bi se olakšalo proizvodnju i posao poljoprivrednicima, sada uvodite još i neke nove mjere, pa evo za početak ovoga razgovora možda da se posvetimo upravo tome što je novoga što ste pripremili poljoprivrednicima. Dobar dan svima. Županija je prepoznala probleme koje imaju naši poljoprivrednici, pa evo kroz dvije nove mjere pokušali smo i olakšati samo njihov početak poslovanja, kao i određene druge troškove koje im stvaraju problem u njihovom poslovanju. Nova mjera koju smo osmislili, to je potpora za prvo osnivanje obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva. Nama je kao prihvatljiv trošak je trošak plaćanja mirovinskog i zdravstvenog osiguranja za prvo osnivanje poljoprivrednog gospodarstva. Trošak nam je prihvatljiv za razdoblje od 2 godine od osnivanja, a potporu mogu ostvariti i nositelj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva kao i član poljoprivrednog gospodarstva. Ukoliko je nositelj poljoprivrednog gospodarstva, odnosno korisnik potpore, mlađi od 41 godinu, odnosno smatra se mladi poljoprivrednik u skladu sa zajedničkom poljoprivrednom politikom, intenzitet potpore se povećava za 20%, a maksimalni iznos koji može ostvariti je 6.000 kuna godišnje. Druga potpora koja je nova je potpora za trošak usluge klanja u registriranim objektima. Znamo da naši poljoprivredni proizvođači kada trebaju zaklat stoku moraju to obaviti u registriranim poljoprivrednim objektima, također to njima predstavlja trošak u njihovom poslovanju. Tako da smo osmislili jednu novu mjeru koju su nam upravo prihvatljivi troškovi klanja u registriranim objektima.
korisnik mora imati ili prebivalište, odnosno poljoprivredna proizvodnja se mora odvijati na području naše županije da bi on bio prihvatljiv. Znači ovdje su nam prihvatljivi korisnici i obiteljska poljoprivredna gospodarstva kao i poljoprivrednici koji su registrirani kao zadruge, trgovačka društva, obrti ili udruge, tako da jednostavno širok je krug korisnika ove potpore. Visina potpore zavisi od vrste, što bi rekli, stoke koje se kolje, da li se to radi o svinjama, kravama ili kozama, ovcama ili drugim manjim životinjama, a intenzitet potpore također se povećava ukoliko je korisnik potpore mlađi od 40 godina. Znači u nekim mjerama smo posvetili posebnu pozornost upravo na mlade, a u dvije mjere smo naglasak stavili i na ekološku proizvodnju. Ekološku proizvodnju smo naglasak stavili u potpore za mlade poljoprivrednike, znači ukoliko se nalazi u sustavu ekološke proizvodnje ili je u prijelaznom razdoblju da bude registriran kao ekološki proizvođač, povećavamo se intenzitet potpore, to je također i kod prerade. Znamo da naši poljoprivrednici, stvari da smo županija sa najvećim brojem ekoloških proizvođača koji su upisani u upisnik, slijedom toga smo smatrali da i povećanje potpore za one koji su u sustavu ekološke proizvodnje je nešto dodatno što će staviti naglasak i na druge korisnike da razmisle o tome jel ispunjavamo sve potrebne uvjete za ekološku proizvodnju, znači naše tlo ipak nije toliko zagađeno ni sa hranjivima ni pesticidima i zašto ne bi onda za svoj proizvod dobili veću cijenu ukoliko ona sustav ekološke poljoprivrede. Koliko je komplicirano nekome ko se bavi konvencionalnom proizvodnjom prebaciti se, da se tako izrazim, na ekološku? Pa po mom saznanju nije toliko složeno, jer oni imaju taj prijelazni period, znači dok ne ispune sve one uvjete da bi vi mogli biti registrirani kao ekološki proizvođač. Znači mora proći jedno određeno razdoblje, to se zove prijelazni period. Ja vjerujem da naši poljoprivrednici, ukoliko su spremni, mogu i to prijelazno razdoblje provesti i postati jednostavno korisnici ekološke poljoprivrede, na taj način ostvaruju i veće potpore izravnih plaćanja, dobijaju oznake, posebno oznake koje za tu oznaku mogu dobiti potporu od županije, tako na taj način da im omogućimo da što lakše prođu cijeli taj proces i dobiju oznake ekološke poljoprivrede i na taj način stvore i povoljnije cijene za svoje proizvode. Koliko ste vi u županiji zadovoljni sa odazivom ljudi? Koliko su prepoznate potpore, koliko se ljudi javljaju i povlače sredstva koja im stoje na raspolaganju? Pa mogu reći da su ljudi navikli, odnosno naši korisnici, poljoprivrednici, da se javni poziv objave početkom 3. mjeseca i ove godine su već, cijele godine su naravno nas kontaktirali i pitaju kada će biti objavljeni javni pozivi, imaju troškove. Znači pojedini naši korisnici su jednostavno prepoznali to kao svoju mogućnost i svake godine za izvršena ulaganja se javljaju. Znači osnovno je bilo da se izvrši ulaganje, da korisnik sam napravi svoj trošak, da ga plati i mi mu onda refundiramo dio njegovih financijskih sredstava. Znači ove potpore se ne mogu odobriti unaprijed, jer ni uredba Europske komisije koje se mi temeljimo, znači potpore male vrijednosti, njihov je temelj da je izvršeno ulaganje, da je trošak nastao i mi njima samo refundiramo te sredstva. Naravno da je to pohvalno da imamo korisnike koji svake godine nešto novo nabavi, neku novu opremu, neku novu tehnologiju. To imamo i kod vinara koji jednostavno ulažu u kvalitetu i svjesni smo da njihova kvaliteta svake godine raste, što dokazuju različite nagrade, priznanja koje naši vinari ostvaruju. A imamo i druge korisnike koji pokreću svoju proizvodnju, to je ili proizvodnja kravljeg sira. Znači polako sami kreću svoju primarnu proizvodnju, dovode do nekog finalnog proizvoda jer su svjesni da samo sa finalnim proizvodom mogu postići jednu cijenu za svoju poljoprivrednu proizvodnju, jer primarna poljoprivreda ipak nema tu dodanu vrijednost, znači taj dodatni prihod koji vi možete ostvariti ako imate finalni proizvod. Koliko je tu dobra ili loša situacija kada je u pitanju evo upravo prerada? Znamo da ta primarna proizvodnja, i sami ste sada rekli, jest dobra, ali se nekako posljednjih godina puno govorilo o toj potrebi prerade proizvoda i upravo toj dodanoj vrijednosti. Jesu li ljudi sada to prepoznali? Jesu li se pokrenuli po tom pitanju? Pa mogu reći da jesu.
jer kad mi kontaktiramo naše proizvođače ili prilikom odlaska na sajmove ili na neke druge manifestacije, vidimo uvijek neke nove proizvođače koji su jednostavno sami krenuli u preradu. Onda im kažemo, mi imamo potpore, evo, javite se, dobit ćete financijska sredstva. Nismo ni znali, jer je pa, mislim, prostor županije je jako velik, ne možemo mi obići sva poljoprivredna gospodarstva i točno vidjeti čime se bavi, ali je vidljivo da su sami ljudi postali svjesni da sa primarnom poljoprivrednom proizvodnjom ne mogu ostvariti te prihode koje mogu im pokriti troškove njihovog i poslovanja, a i njihove osobne troškove, tako da polako kreću u preradu. Da li se to radi o proizvodnji kravljeg sira, da li se to radi o preradi suhomesnatih proizvoda, da li se to radi o proizvodnji različitih vrsta ulja. Tako da je vidljivo da sve više i više polako se pokreće taj dio. Imamo i korisnike koji se prerađuju žitarice, različite vrste, pa prave brašno, ulaze u trgovačke lance. Znači, polako se pokrećemo u tom dijelu prerada. Ja vjerujem da ćemo svake godine sve više i više imati. Imamo i dio proizvođača koji su preradi voća i povrća, znači tradicionalno čuvaju te svoju recepturu i na taj način u stvari čuvaju tu našu tradiciju u proizvodnji ajvara, pekmeza i svi drugi stvari. Proizvode imamo, znači sami proizvodu svoj primarni proizvod, prerade ga i na taj način postižu, što bi rekli, jednu kvalitetnu i vrhunsku cijenu za svoj proizvod. Moramo se naravno dotaknuti sada i kroz ovu priču i skladištenja, ali i prerade i regionalnog distribucijskog centra. Evo, kada se proveze tamo obilaznicom vidimo da niče, da je da radovi idu, je li sve prema planu? Je, sve prema planu, čak prema riječima izvođača postoji mogućnost da radovi budu gotovi i u srpnju. Mi se nadamo da će to tako biti, jedino ako se nešto ne dogodi, znate kakve su situacije na tržištu i zbog korone, da ne dođe do nekog zatvaranja, pa da ono sve što je potrebno od tehnologije hlađenja ili nekih drugih dijelova se ne može dopremiti. To su neke stvari na koje ne možemo utjecati. Izgradnjom regionalnog distribucijskog centra stvorit ćemo uvjete da svi ovi mali proizvođači koji trenutno prodaju svoje cijene, svoje voće i povrće po onim cijenama koje jesu na tržištu, ipak mogu skladištiti to svoje voće i povrće i postizati onu cijenu koja će u određenom vremenskom razdoblju, znači kad tih proizvoda nema, biti povoljnija za njih. Znači, moći će ostvariti onu cijenu sa dodatkom koji je za trošak skladištenja, ali puno višu nego što sada prodaju svoje proizvode. Mi vjerujemo da ćemo, osim proizvođača koji su već sada iskazali interes za skladištenje, odnosno za korištenje prostora regionalnog distribucijskog centra, privući sve one male proizvođače koji imaju manju površinu, koji imaju manju proizvodnju, da to svoje voće i povrće skladište u regionalnom distribucijskom centru i da onda kroz proizvođačku organizaciju koju ćemo morati osnovati, jednostavno mogu prodavati svoje te proizvode na tržištima koje ćemo ili sami, što se kaže, će imati ili će sudjelovati u projektu Topli obrok za sve ili ćemo ih distribuirati prema našim vlasnicima, odnosno našim ustanovama koje smo vlasnici i osnivači i na taj način postići jednu cijenu koja će pokriti i trošak njihove proizvodnje, a i ostvariti određene im prihode. I onda nam ostaje iznenadati se možda i za dodatna ulaganja i proširivanje proizvodnje, jer svjedoci smo evo i kada je recimo voćarstvo u pitanju da je posljednjih godina bilo dosta odustajanja ili smanjivanja površina na kojima su uzgajane voćke. Da, bilo je, kad ste prolazili kroz našu županiju, da li je to prostor Baranje, Đakovštine, vidjeli ste na trenutke da se određeni nasadi vade. To je, mislim, žalosno je pogledat kad vi imate nasad šljive ili jabuka i nekoga vadi, odustaje od te proizvodnje, ali ja vjerujem da je postojao duboki razlog zašto su oni morali odustati ili su došli do onog ruba kad dalje više nisu mogli, znači ta proizvodnja im je stvarala gubitak, a ne prihode. Mi se nadamo da kad oni vide i prepoznaju regionalni distribucijski centar kao partnera u njihovom razvoju, da ćemo ponovo imati povećanje površina pod voćnjacima, odnosno da ćemo sa izgradnjom sustava navodnjavanja imati i povećanje povrtlarske proizvodnje, jer je to nešto što nedostaje. Znači, svi oni koji imaju bilo kakve obveze u pripremi nekih obroka, njima je povrće posebno
voće ne toliko, ali povrće posebno potrebno. Znači, zašto da nešto uvozimo, zašto da ne koristimo svoje vlastite resurse kad ih imamo? Znači, ako neki proizvođač je svjestan da ako proizvede neko povrće, on zna za koga ga proizvede, da će ga onda i oni proizvesti, a da se ne dovede u situaciju da on proizvede, a ne zna kome će ga prodati. I onda je on sebi stvorio jednu vrstu gubitka, jer nije siguran ni po kojoj cijeni, ni kome će prodati, a često se znalo dogoditi i da to povrće ostane na njivama, jer jednostavno nema ga kome prodati. Znači, pokušat ćemo kroz regionalni distribucijski centar kontaktirati naše proizvođače, možemo reći, pokušati organizirati tu neku proizvodnju, vidjeti koje su naše potrebe u određenim tim vrstama povrtlarskih, odnosno voćarskih kultura, pa inicirati same poljoprivrednike da proizvode ono što nam je potrebno. Jer ako već imamo financijska sredstva koja plaćamo za troškove, na primjer za tople obroke ili za bilo koju drugu hranu, zašto ta financijska sredstva ne ostanu na području naše županije, ne ostanu našim poljoprivrednim proizvođačima? Ja vjerujem da taj način ćemo ih ojačati, jer oni će znati za koga proizvede i znaće po kojoj cijeni. I sve će nas to skupa onda dovesti do one priče o samodostatnosti za koju definitivno imamo resurse, pogotovo kada je u pitanju Osječko-baranjska županija sama za sebe, ali i puno, puno šire od prostora naše županije. Pa ja vjerujem da hoćemo, jer ako postanemo samo sebi dostatni, ja vjerujem da onog trenutka kad vidimo u kom smjeru idemo, da će sami proizvođači početi povećavati površine s određenim kulturama, odnosno promijenit će. Znači, više neće na toj maloj površini baviti se proizvodnjom pšenice ili neke druge kulture, nego će krenuti u intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju, jer kroz intenzivnu poljoprivrednu proizvodnju vi imate veći trošak vašeg rada, ali stvarate i proizvod koji će jednostavno taj trošak rada moći i pokriti. Vrijeme pred nama pokazat će, smo bile vizionarke kroz ovaj razgovor. Za sada hvala vam lijepa. Nema na čemu, hvala vama. Kao što smo i najavljivali i na kraju krajeva toliko dugo to i komuniciramo s javnošću i moji prethodnici, naravno i ja, Osječko-baranjska županija temelji svoj razvoj i temelji svoju budućnost upravo na poljoprivredi. Temeljeći strategijom i željom da to bude i tako, radimo naravno i nekakve projekte i nekakve aktivnosti koje će to poduprijeti, koji će u tom smjeru nas razvijati i koji će biti potpora od strane županije upravo prema onima koji se žele poljoprivredom baviti, koji žele živjeti od poljoprivrede i koji žele gospodarski razvijati poljoprivredu na području Osječko-baranjske županije. Tu ću naravno spomenuti prvenstveno regionalni distribucijski centar za voće i povrće koji radimo, kojeg dovršavamo, koji će biti jedan svojevrstan inkubator za sve oni koji će raditi, koji se bave već sada poljoprivredom i proizvodnjom. Tu naravno su sustavi za navodnjavanje, a tu su naravno, kojih ima 16, koje smo već neke i otvorili, neke su već u fazi izgradnje, neke su u fazi projektiranja, ali u svakom slučaju ukupan broj naših sustava za navodnjavanje je 16. Kad govorimo o onome trećemu, to su izravne potpore poljoprivrednicima, izravne potpore onima koji žele biti poljoprivrednici, oni koji to već jedno vrijeme jesu. Tako da smo ovih proteklih 4 godine izdvojili čak 15 milijuna kuna za poticaj u poljoprivredi, od čega je 1075 korisnika raznih profila i raznih smjerova koji se bave poljoprivredi su koristili upravo te potpore. Od ove godine, to jest od iduće godine, krećemo sa novim potporama, sa potporama koje će biti prilagođene novim trenucima, novom vremenu, na kraju krajeva i novoj strategiji i viziji, kako na koji način još jače, još kvalitetnije razviti poljoprivredu i kvalitetnije se uklopiti u sve ove nove trendove koji su u ovom trenutku oko nas i koji su vrlo aktivni, koji su na kraju krajeva oni koji moramo poticati i mi sami, naravno ga potiče i nacionalna razina, a i razina, kad govorimo o Europskoj uniji. Dvije nove potpore, potpora je za prvo osnivanje obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva i potpora za trošak klanja u registriranim objektima. Sukladno tome, to su dvije nove potpore koje do sad nisu bile, o tom će naravno nešto više reći pročelnica, a stavili smo naglasak na ekološku proizvodnju i to je ono što je vrlo bitno i naravno u sklopu za potporu za mlade te za potporu za preradu poljoprivrednih proizvoda dodatno smo povećali i intenzitet i maksimalni iznos ako se radi naravno o ekološkoj proizvodnji. Ekološka proizvodnja, potpora za mlade i potpora za preradu upravo ekoloških proizvoda. To je ono što smo u ovom trenutku možemo reći da imamo stavljen naglasak
I na tom želimo bazirati i razvijati i budućnost naše poljoprivrede i poljoprivredne proizvodnje. Znači ekološka poljoprivredna, prerada poljoprivrednih proizvoda i mladi, oni koji se trebaju tek početi baviti, koji se žele baviti poljoprivredom u budućnosti. Kao što sam rekao na početku, budućnost Osječko-baranjske županije, ne samo Osječko-baranjske županije, nego ja bih rekao cijele Hrvatske, je upravo proizvodnja hrane. Ne samo ovdje na istoku Hrvatske, mi smo naravno ovdje primarni u tome, ali cijela Hrvatska mora proizvoditi i moramo okrenuti se upravo tome, poduprijeti oni koji žele proizvoditi, koji se žele baviti poljoprivredom, koji žele raditi na zemlji i koji žele stvarati nove vrijednosti. Istog razloga Osječko-baranjska županija i ovi projekte koje sam napomenuo radi, započela raditi, istog razloga Osječko-baranjska županija donosi i ove nove potpore koje donosimo i s tim potporama nadam se da ćemo unaprijediti poljoprivrednu proizvodnju, usmjeriti mlade ljude da se bave poljoprivredom i krenuti u ono što mislim da je budućnost Osječko-baranjske županije, a to je početak stavljanja naglaska na ekološku proizvodnju i sve ono što se tiče ekologije kao takve. Za ovaj impuls razvoja toliko. Hvala vam lijepa na gledanju i naravno na kraju poziv da ostanete i dalje uz program Osječke televizije. Doviđenja.